Dobrodošli u novo izdanje emisije Iz srca Europe. Iz otvorenog studija u Europskom parlamentu u Strasburu danas sa zastupnicom Zovkom i gostima iz Bosne i Hercegovine razgovarat ćemo o konferenciji održanoj na temu Moderni federalizam, europska formula za stabilnost i dijeljene vlasti u organizaciji zastupnice Željane Zovko. Na konferenciji su sudjelovali zastupnici Europskog parlamenta iz Hrvatske, Španjolske i Italije, Belgijskog saveznog parlamenta, predstavnici Europske komisije EASA, Hrvatskog ministarstva vanjskih poslova te politički dužnosnici iz Bosne i Hercegovine, te čelnici hrvatskih političkih stranaka okupljeni u Hrvatskom narodnom saboru u Bosni i Hercegovini. O tome više u emisiji Srca Europe sa sljedećim gostima koji su svi članovi Hrvatskog narodnog sabora. Ivanka Barić, predsjednica HKDU, Hrvatska kršćansko-demokratska unija Bosne i Hercegovina. Miro Grabovac, predsjednik HDU-a Hrvatske demokratske unije BiH. Zdenko Čosić, predsjednik vlade Županije Zapadno-Hercegovačke Bosne i Hercegovina. Također s nama je i gospodin Josip Merđo, glavni tajnik Hrvatskog narodnog sabora i naravno Željana Zovko, hrvatska zastupnica, potpredsjednica Odbora za vanjske poslove i Kluba zastupnika Europske pučke stranke, koja je pozvala i organizirala konferenciju u Europskom parlamentu pod nazivom Moderni federalizam, europska formula za stabilnost i dijeljene vlasti. Dobrodošli. Pa krenimo redom. Gospođo Zovko, koja je bila ideja vodilja i koji je povod organiziranja i održavanja ove konferencije u srcu Europe, u Europskom parlamentu i naravno koja bi bila formula za stabilnost i dijeljenje vlasti? Pa prije svega ja bih se željela još jednom zahvaliti svojim gostima, predstavnicima Hrvatskog narodnog sabora, što su napravili ovaj veliki korak i došli ovdje uprkos činjenici da se u ovom trenutku i formira vlast u Bosni i Hercegovini. Znači, to je ključni momentum nakon izbora. Ja bih čestitala na izvanrednom rezultatu koji su osvojili. A ovo jeste jedan momentum koji trebamo nastaviti raspravu o tome kako Dejtonsko-Pariški mirovni sporazum koji je napravio Bosnu i Hercegovinu kao specifičnu zemlju gdje se dioba vlasti mora je apsolutno ugrađena u njezine temelje, kako se može nastaviti taj jedan federalni princip koji smo ovdje usvojili u rezolucijama Europskog parlamenta, znači od 2014. godine, pa na ovamo sve rezolucije koje potiču Bosnu i Hercegovini, koje su ugrađene u temelje, znači rezolucije o rješenju krajnjem političkih problema u Bosni i Hercegovini, se baziraju na principu federalizma. Ja sam ovdje pozvala svoje kolege s kojima skupa sam i radim i sudjelujem u Europskoj pučkoj stranci, znači u grupaciji Europske pučke stranke, moj kolega iz Italije, znači iz Južnog Tirola, koji je govorio o svom iskustvima na koji način Južni Tirol je postigao jedan najveći stupanj razvoja u Republici Italiji kroz tu jednu diobu vlasti, kroz jednu autonomiju koju su oni stekli. A isto smo imali zadovoljstvo da imamo i predstavnika Saveznog belgijskog parlamenta koji nam je govorio o svojim iskustvima ovdje, na koji način su oni došli do te apsolutno savršene formule funkcioniranja društva kroz diobu vlasti. Tako da je ovo bila jedna platforma skupa s našim, sa mojim gostima iz Hrvatskog narodnog sabora da se razmijenu iskustva. Naravno, imali smo i predsjedavajućeg vanjsko-političkog odbora gospodina Davida McAllistera koji je iznio sve ono na čemu vanjsko-politički odbor, čija sam ja potpredsjednica, radi u ovom trenutku u pogledu i Bosne i Hercegovine i njezinog zadovoljavanja svih uvjeta koje su potrebni za dobijanje kandidatskog statusa i za što prije pridruživanje Evropskoj uniji. Tako da neću dužiti, ja ostavljam mojim gostima da više kažu o svem onome što su oni ovdje doživjeli. Hvala, gospođo Zovko. Gospođo Barić, na konferenciji ste čuli iskustva federalizma Belgije, Južnog Tirola u Italiji. Koliko ovakva konferencija je važna za Hrvate u Bosni i Hercegovini kao i za političke čimbenike u toj zemlji? S kojim možda novim saznanjima sa ove konferencije u Europskom parlamentu u Briselu se vraćate svojim građanima i biračima u Bosni i Hercegovini? Hvala vam na pitanje. Evo ja još jednom ću iskoristiti prigodu i pozdraviti vas sve ovdje u Briselu. Posebno ću se zahvaliti gospođi Zovko što nam je omogućila da se predstavimo i na ovom mjestu.
Dakle, poslušali smo danas ta iskustva Belgije, Južnog Tirola. Sam naziv ove konferencije je bio moderni federalizam i evropska formula za stabilnost. Mi bismo bili presretni kad bi mi mogli tu formulu primijeniti kod nas. Međutim, mi dolazimo iz jedne posebne države, usudila bih se reći s posebnim potrebama. Jako je teško dogovoriti se. Svjedoci smo da već dugo godina se međunarodni čimbenici sa raznih razina pokušavaju pomoći nam i intervenirati u tom dogovoru. Međutim, to je do sada bezutješno bilo. Znači, kad se neko hoće dogovoriti, lako se dogovori, a kad neće, izgovora je stotinu. Mi smo još uvijek daleko od dogovora, ali evo, ovo daje nadu da postoje modeli i svakako mi moramo dalje raditi na tome i normalno uključivati sve ljude koji nam žele pomoći. Evo i u svom govoru danas sam se obratila i zamolila sam stvarno da se ne umore i da nam omoguće da konačno se mi u svojoj domovini možemo osjećati jednakopravnima sa svima ostalima i da mi konačno možemo birati sami svoje predstavnike. Sada to nije slučaj. Znači, ključna nam je izmjena izbornog zakona koji će to omogućiti i normalno prilagođavanje ustavnih odredbi koje će biti na tom forumu. Hvala, gospođo Barić. Gospodine Grabovac, možete li s nama podijeliti svoja i hrvatska iskustva iz pregovora s bošnjačkim i drugim strankama o izmjenama izbornog zakona i ograničenim ustavnim promjenama? Kako biste zapravo ocijenili ulogu međunarodnih posrednika? Smatrate li da je taj neuspjeh pregovora i uloga pojedinih pregovarača utjecao na konačni smjer promjena koji je nametnuo visoki predstavnik Christian Schmidt? Hvala lijepa. Lijep pozdrav svima. Posebno bi se zahvalio gospođi Zovko na ovoj organizaciji koja je u istinu poznavatelj svih prilika unutar Bosne i Hercegovine. I svakako ova konferencija smatram da će dati svoj doprinos i u svakom slučaju treba nastaviti ovakve konferencije koje će govoriti o problematici unutar Bosne i Hercegovine. Kada je u pitanju sama uloga hrvatske politike unutar Bosne i Hercegovine oko izmjena izbornog zakona i ograničenih ustavnih promjena, moram jasno kazati da hrvatska strana, odnosno članice HNS-a, su pristupile tim izmjenama iskreno i bez ikakvih figa u džepu, dok smo bili svjedoci da bošnjačka strana je potpuno kalkulirala i nije imala namjeru uopće da se dese izmjene izbornog zakona kako bi ponovo dovela situaciju i u poziciju hrvatskog naroda da ih može preglasati, odnosno da u ime njih može izabrati zastupnike u domove naroda, odnosno za člana i člana predsjedništva. Svjedoci smo da je član predsjedništva izabran tim metodama koje su primjenjivali, znači većinski narod bošnjački je izabrao predstavnika hrvatskog naroda za hrvatskog člana predsjedništva, dok intervencijom visokog predstavnika gospodina Schmidta nije bilo se u mogućnosti izabrati u Dom naroda, tako da članice Hrvatskog narodnog sabora, odnosno hrvatska strana, ima dovoljan broj zastupnika u Dom naroda gdje neće biti ugrožena pozicija Hrvata kad je u pitanju Dom naroda. Kad je u pitanju uloga međunarodne zajednice, svakako na samom početku međunarodna zajednica imala zasigurno dobre namjere da se dogovori i naprave izmjene i dopune izbornog zakona i kao i ograničene ustavne promjene, ali sam na početku kazao da je to bošnjačka strana opstruirala i jasno na kraju priznala da nikako nije imala namjeru da to uradi, s obzirom da su utjecali i vanjski faktori radikalne bošnjačke struje koje su prijetile čak i ekstremnim nastupima ukoliko se desi bilo kakva promjena, da će se desiti incidenti. Svakako izmjene i dopune izbornog zakona su potrebne kako bi se stabilizirala situacija unutar Bosne i Hercegovine, kako jedan od nositelja suvereniteta, to je hrvatski narod, ne bi došao u poziciju da u ime svoga naroda bira, neko drugi bira njihove predstavnike.
Nadam se da međunarodna zajednica i da Evropska unija će učiniti puno više toga ukoliko želi, a vjerujem da to želi, stabilizirati Bosnu i Hercegovinu i cijelu jugoistočnu Evropu, naći rješenja za Bosnu i Hercegovinu, odnosno čak novo unutarnje rješenje Bosne i Hercegovine, gdje će tri nositelja suvereniteta, to su Hrvati, Bošnjaci i Srbi, biti ravnopravni u potpunosti, što je i Ustav Dejtonskog mirovnog sporazuma to definira. Hvala gospodine Grabovac. Gospodine Ćosić, možete li nam ukratko opisati prepreke s kojima su se vaš kanton i ostali kantoni susreli od 2011. do 2015. kada je formirana vlada Federacije Bosne i Hercegovine uz sudjelovanje stranaka koje su osvojile manje od 20% glasova iz Federacije i bez stranaka koje su osvojile više od 80% hrvatskih glasova? Kako nedostatak legitimiteta funkcionira u praksi? Vi ste u svom pitanju već naglasili najvažniji problem Bosne i Hercegovine, odnosno Federacije Bosne i Hercegovine. Ako imate situaciju da se ignorira politička volja 80% glasačkog hrvatskog tijela, onda znači da većinska zajednica pokušava apsolutno majorizirati drugu, malobrojniju zajednicu koja je po Ustavu dakle potpuno ravnopravna i konstitutivni element kao i ova brojnija zajednica. Mislim da je vrlo važno da smo ovdje u Briselu čuli iskustva pluralnih društava zemalja u Europi koje su pronašle obrazac federalizma za svoje društvo i oko toga postigli konsenzus. S naše strane je vrlo važno naglasiti, širiti glas o Bosni i Hercegovini kao jednom takvom fragmentiranom pluralnom društvu u kojem postoje određene političke prepreke da bi se postigao jedan takav konsenzus i da bi društvo krenulo naprijed. Čini mi se da češće do Brisela, do Europe, uopće do javnosti dolaze priče o Bosni i Hercegovini kao nekoj utopijskoj zemlji, zemlji koja ne postoji. I te priče izgledaju lijepo, međutim, oni nemaju nikakve veze sa stvarnošću. I budemo li tražili rješenja na temelju tih utopijskih priča, onda ga nećemo nikad naći, jer Bosna i Hercegovina nije nikakva bajka, nije nikakva utopija, nego stvarna zemlja u kojoj žive stvarni ljudi, stvarne zajednice i koja postoji zahvaljujući volji tih konstitutivnih elemenata, odnosno triju naroda. I ako se ne postigne konsenzus oko osnovnih pitanja podjele vlasti, federalizma zemlje, ako se ne pristupi otvoreno i s dobrom voljom tim pitanjima, onda ćemo se vrtiti u krug kao što je gospodin Izetbegović rekao da je u traženju odgovora na ta pitanja upravo to radio, vrtio se u krug da ništa ne postigne i vidjeli smo na koncu mu se na neki način to razbilo o glavu. Dakle, treba ući s dobrom voljom i tražiti konsenzus oko budućnosti Bosne i Hercegovine. Hvala gospodine Ćosić na tom viđenju. Gospodine Merđo, na konferenciji današnjoj izaslanik predsjednika Vlade Republike Hrvatske Ivan Pepić ponudio je vrlo koncizan opis demokracije dijeljena vlasti. Definirao je to kao veliku evropsku viziju i dao vrlo relevantne preporuke koje bi mogli biti korisne kreatorima politike EU. Koliko ti modeli se mogu na neki način prenijeti na Bosnu i Hercegovinu? Vidite li vi možda nešto novo u onome što je danas predstavljeno i što bi možda moglo funkcionirati i u Bosni i Hercegovini? Dakle, ono što je gospodin Pepić iznio, dakle, to su stvari koje su na neki način već postoje i predviđeno je strukturom Bosne i Hercegovine, njenim ustavom, u biti da to otprilike tako funkcionira. Dakle, u Bosni i Hercegovini često se spominje termin europske vrijednosti. Međutim, tada ova, da kažem, većinska politika koja želi od Bosne i Hercegovine napraviti nešto drugo, a ne ono što je ona po svojoj suštini, u biti dominantno navodi kao primjere jednonacionalnih država. Međutim, mi znamo da je i federalizam jedna jaka evropska vrijednost. I to smo danas vidjeli. Imamo primjere, dakle, iz Belgije, primjere iz Južnog Tirola.
I ta podjela vlasti i struktura, dakle, od samog teritorijalnog aspekta federalizma i neteritorijalnog aspekta federalizma, a mi možemo reći da konstitutivni narodi kao zajednice u biti su jedan segment toga neteritorijalnog federalizma, primjenom svega onoga što je već naš Ustav, koji je produkt Dejtonskog sporazuma i to mirovnog sporazuma, predvidio, bilo bi jedan dobar temelj da se Bosna i Hercegovina izgrađuje kao moderna evropska država. Međutim, imamo situaciju kada se određeni elementi te strukture zloupotrebljavaju i pokušava se u biti dominirati u onim segmentima gdje nije korektno dominirati. Dakle, mi u prvim ciklusima izbora za članove predsjedništva nakon potpisivanja Dejtonskog sporazuma nismo imali ovu zloupotrebu koja je nastala nešto kasnije kada se uočilo da u biti naš izborni zakon dopušta mogućnost da se da većinska zajednica izabere predstavnike nekome drugom i nažalost ima tu dosta još problema koji se tiču samog izjašnjavanja. Dakle, vi nažalost u Bosni i Hercegovini za razliku od Belgije možete maltene svaki dan mijenjati svoju nacionalnost. Dakle, prije svakih izbora svaki kandidat potpiše kojem konstitutivnom narodu pripada kako bi se mogao natjecati na izborima. Međutim, događa se da Bošnjaci to zloupotrebljavaju, tako imamo situaciju da se u Domu naroda su se zauzimale pozicije u klubu Hrvata, one koji pripadaju hrvatskom narodu. Kada se odustane od toga, a to je stvar političke volje i spremnosti naših partnera, onda vjerojatno i Bosna i Hercegovina će imati puno svjetliju budućnost. Dakle, jedan od dobrih pokazatelja, možda možemo reći, da je danas tijekom same konferencije je u Sarajevu se dogodilo potpisivanje jednog koalicijskog sporazuma po kojem će funkcionirati nova vlast u Bosni i Hercegovini i taj koalicijski sporazum je napravljen na programskoj osnovi bez uplitanja međunarodne zajednice. I to je možda jedan od najznačajnijih pomaka nakon samoga Daytona. Vidjet ćemo, vrijeme pred nama će pokazati koliko će pozitivno donijeti toga u Bosni i Hercegovini, a vjerojatno iz, da kažem, pomoć naših evropskih prijatelja očekivati je da je dalji put Bosne i Hercegovine prema članstvu Evropskoj uniji bude uspješno nastavljen. Hvala gospodine Međo. Gospođo Zovko, kakva je zapravo uloga Hrvatske u odnosima Evropske unije i Bosne i Hercegovine? Ponekad možemo čuti kritičare koji često koriste potpuno isti narativ koji možemo čuti i od bošnjačkih političkih lidera u Sarajevu. Što biste vi i ostali gosti ovdje odgovorili na takve negativne kritike? Odgovorila bi da se samo ugledaju na Evropsku uniju. Znači, danas smo čuli kolegu iz Južnog Tirola koji je rekao da su Austrija i Italija svake godine se sastaju da obilježe godišnjicu sporazuma koju su potpisali da bi apsolutno ta manjina koja je u Južnom Tirolu imala osigurana sva svoja prava. I to je jedan svečani događaj. Sve ono što je nastalo jednim sporazumom, znači mirovnim sporazumom, kao i u slučaju, ja to često ponavljam, Sjeverne Irske, kada imate sporazum Velikog petka gdje je Republika Irska apsolutno zainteresirana da svi njezini državljani u Sjevernoj Irskoj imaju svoja prava, imaju apsolutno osigurano sve ono što je u sporazumu dogovoreno. Tako isto Hrvatska ima i obavezu, ima i pravo i ima i jednu ključnu ulogu da osigura da Bosna i Hercegovina, prije svega građani njezini, znači koji su i građani Evropske unije, Hrvati u Bosni i Hercegovini uživaju potpuna prava koja su im zagarantirana, da se ona poštuju i da su sukladno evropskim vrijednostima. Bosna i Hercegovina se izjasnila da želi biti članica Evropske unije, prema tome treba poštovati pravila kluba čije je članica Republika Hrvatska i apsolutno Republika Hrvatska je u tome najveći odvjetnik da bude taj mentor Bosni i Hercegovini za ulazak u Evropsku uniju. Sve ono, sve probleme koje vide oni koji ne žele rješenje prava i položaja Hrvata u Bosni i Hercegovini su u biti samo odvlačenje pozornosti od činjenice da
da oni nisu spremni da idu ka Evropskoj uniji. Znači, kompromis je ključ svega. Većinska zajednica je uvijek ta u svakom društvu koja mora apsolutno iskazati tu jednu dobru volju, iskazati isto tako jednu dobar odgoj da ne koristi poluge koje su možda omaškom i sporazumom koji je postignut, a nije definirao točno neka pravila igre. Znači, mi smo vidjeli danas belgijski zastupnik koji je rekao da apsolutno se kod njih nema ništa napisano, ali se podrazumijeva. Znači, tako da jednostavno jedan dobar odgoj, jedan evropski odgoj, jedan uljuđenost podrazumijeva da se neke stvari ne smiju koristiti, nego da se trebaju poštovati kako bi kao u kući imali apsolutno jedno mir i razumijevanje i napredak. Hvala gospođo Zovko. Ovo je skoro bila završna riječ, ali ipak htio bih pitati sve još jedan put goste uz molbu za kratki odgovor. Sa kojom porukom, koju poruku nosite iz Brisela u Bosnu i Hercegovinu, u vaše sredine, vašim građanima, vašim biračima? I možda još važnije, koja je vaša poruka ovdje evropskim političarima u Briselu? Počet ćemo s vama, gospođo Barić. Šta reći našim biračima? Naši birači su na proteklim izborima rekli svoje. Budući da dolazim iz hrvatskog naroda, znači hrvatski narod je izabrao svoju predsjednicu, članicu predsjedništva, plebiscitarnim podrškom. Znači, mi smo uradili sve što smo mogli i više nismo mogli. Nažalost, drugi su nam izabrali člana predsjedništva, već četvrti put. Dakle, nama je potrebna pomoć sa strane. Evo, ovi zastupnici u Evropskom parlamentu su naša produžena ruka, jedni od nas. Evo, ja ih molim da nastave još dalje, da organiziraju ovakvih i sličnih rasprava. Sve da se, znači, Evropski parlament ima više od 700 zastupnika, od njih velika većina nema pojma šta se događa u Bosni i Hercegovini. Ja razumijem da je to jako teško, ali evo, neumorno raditi na tome da se svi uključe, da nađemo rješenje. A rješenja postoje. Hvala gospođu Barić. Gospodine Grabovac, kratko, koje poruke, koja saznanja i što biste poručili političarima ovdje? Političarima bi prvo u Europskom parlamentu poručio da nastave ovaj put, da pokušaju naći rješenje stabiliziranja Bosne i Hercegovine i time cijele jugoistočne Europe. To je u interesu i Evropske zajednice, to je u interesu Bosne i Hercegovine. Nije nam u interesu da Bosna i Hercegovina bude osnova za terorizam u Evropi. Stoga moramo pažljivo i jasno Evropska unija, Evropski parlament mora razmotriti kako na koji način stabilizirati Bosnu i Hercegovinu i kako ostvariti prava sva tri konstitutivna naroda. Kad je u pitanju Hrvatskoj biračima, Hrvatima unutar Bosne i Hercegovine, smatramo da Europski parlament i gospođa Zovko i svi predstavnici iz Republike Hrvatske daju veliki doprinos u razrješavanju ovoga pitanja i razotkrivanju stvarnih problema unutar Bosne i Hercegovine i trebaju tako nastaviti i imat će našu potporu. Hvala gospodine Grabovac. Gospodine Ćosić. Mislim da se iz Bosne i Hercegovine često prenaglašava uloga susjednih zemalja kao nekakva remetilačkog faktora u Bosni i Hercegovini. To pomalo asocira, ovako slikovito rečeno, na onu Orwellovu životinjsku farmu na kojoj su uvijek krivi oni s onu stranu ograde farme kao da je unutra sve idealno. A mi znamo da to nije. Dakle, ključ rješenja je u suglasju koje se mora postići između konstitutivnih elemenata u Bosni i Hercegovini, a to je jedino moguće takozvanom politikom akomodacije, da se politike odreknu svojih maksimalnih ciljeva i da onda krenu od priznavanja jednih drugih. Hvala gospodine Ćosić i gospodine Merđo, vaše završna. Dakle, sam primjer Evropske unije kao zajednice Evropskog parlamenta šalje dovoljno jaku poruku da je potrebno i moguće dogovarati se da bi stvari išle naprijed. Dakle, politička stabilnost je preduvjet svake druge stabilnosti, i gospodarske, i pravne, i sigurnosne, i bilo koje druge. Dakle, to je ono čemu treba i Evropa težiti kad je u pitanju Bosna i Hercegovina, ali da bi se ostvarila ta politička stabilnost, ravnopravnost, konstitutivni komponenti mora biti zagarantirana i ne smije biti utjecanja na biračku volju, na izbornu volju, na političku volju jedni prema drugima.
Hvala gospodine Međo. Vrlo jasno na kraju. I završna riječ je hrvatskoj zastupnici Željani Zovko. Gospođo Zovko, kao najutjecajnija hrvatska eurozastupnica prema indeksu EU-matriksa za ovu godinu, što hrvatski građani birači, ali i Hrvati u drugim državama, prije svega u Bosni i Hercegovini, mogu očekivati od vas u idućoj 2023. godini, gdje će biti poseban naglasak u vašem radu, aktivnostima i angažmanu? Pa evo, mislim da samo kažem jednu šalu koju je moj brat u Americi rekao, zašto ne ići po prvu, znači idemo na među prvi 20. Mislim da ovo, moj rad i trud je nagrađen i vrednovan. Ja ga koristim za svoje birače, za svoj narod, za sve ono što oni rade, da bi promovirala interese i sve one politike radi koje su me izabrali ovdje. I to se i vrednuje i vidi i ono što ću raditi u budućnosti. Evo upravo sutra odlazim u Washington gdje dalje radimo mostove suradnje sa Kongresom i Senatom i sa novo izabranim zastupnicima. Ja kažem, nama je američka administracija puno pomogla u rješavanju ovog pitanja. Radim isto tako izvješće o preventivnoj diplomaciji. Želim da se Evropska vanjska služba još jače angažira i da nemamo ovakve trenutke očekivanja i nepravde koje smo svjedoci, a iznad svega zašto ću se truditi za mir, stabilnost Bosne i Hercegovine i da moj narod, hrvatski narod u Bosni i Hercegovini konačno dobije svoju ravnopravnost i da Bosna i Hercegovina postane predvodnica svih zemalja u Zapadnom Balkanu, a ne da bude na začelju i da bude neka loša priča. Znači, to je moj cilj i moje zastupanje ovdje i za sve ostalo što se tiče hrvatskih ciljeva za koji smo ovdje birani kao zastupnici HDZ-a u Europskom parlamentu. Hvala gospođo Zovko i najljepše zahvaljujem svim gostima emisije. Svima puno uspjeha u daljem radu, aktivnostima i angažmanu za dobrobit svih naših građana. I time smo pri kraju još jedne emisije iz Srca Europe. Naši i vaši gosti bili su Ivana Barić, predsjednica HKDU-a, Hrvatska kršćansko-demokratska unija, BiH, Miro Grabovac, predsjednik HDU-a, Hrvatske demokratske unije, BiH, Zdenko Čosić, predsjednik vlade Županije Zapadno-Hercegovačke BiH. Zatim gospodin Josip Merđo, glavni tajnik Hrvatskog narodnog sabora. I Željana Zovko, hrvatska zastupnica, potpredsjednica Odbora za vanjske poslove i Kluba zastupnika Europske pučke stranke, koja je pozvala i organizirala danas konferenciju u Europskom parlamentu pod nazivom Moderni federalizam, europska formula za stabilnost i dijeljenje vlasti. Svima zahvaljujem na sudjelovanju u emisiji. Bilo je to sve za danas iz Europskog parlamenta u Briselu. Hvala na pozornosti. Ja sam Alen Legović. Želim blagoslovljeno vrijeme do šašća i svako dobro. Pratite nas i na kanalu YouTube. Vidimo se i čujemo uskoro iz Srca Europe.